ako se pitaš zašto je stolni tenis toliko težak i frustrirajući sport, želim ti reći, nisi sam. Nisi sam u tome. Stolni tenis je težak i frustrirajući sport zato što tvoja igra ovisi o milijun mikro detalja. Zato što je to najbrži sport na svijetu po pitanju brzine okretanja loptice u sekundi i zato što je to najdinamičniji sport u kojem se stvari toliko brzo na maloj površini odvijaju da 1 milisekunda zakašnjenja ili uranjenja može sve odvesti u krivo. Ili 1 stupanj zakrivljenosti reketa u krivom smjeru ili bilo koji drugi mikrodetalj o kojem sve ovisi i koji sve presuđuje. I zato nemoj odustati, nego prihvati tu činjenicu da je stolni tenis takav sport da ćeš biti vrlo često frustriran jer ti ne ide onako kako bi htio, ali što prije prihvatiš tu činjenicu, to prije ćeš shvatiti da je do tebe da otkriješ uzroke i razloge svojih neuspjeha i da popravljaš sve ono što radiš krivo kako bi došao do toga da savladaš ispravno tehniku i da se digneš na takvu razinu da možeš ovaj sport igrati dobro i kvalitetno i ne da to bude patnja, nego da možeš zapravo uživati u tome. Uživaj u tom procesu i sljedeći put kada pogodiš lopticu rubom ili promašiš cijelu lopticu, sjeti se. Samo ustrajni uspijevaju i potrebno je tisuće i tisuće pokušaja da bi zapravo došao do toga da uspiješ ono što si želio postići, ali kada to uspiješ, zadovoljstvo i satisfakcija su nevjerojatni. I zapravo je ovo jedan od najljepših sportova u kojem se uvijek može napredovati i kada postaneš stvarno dobar u njemu, onda je ovo jako ispunjavajući i zadovoljavajući sport.